Vesti iz sporta. Odbojkaši Vojvodine u 18 sati izašli su na teren sa ekipom Montpelliera u trećem kolu Lige šampiona. U velikoj sali sportskog i poslovnog centra Vojvodine je naš kolega Bojan Milošević. Boki, koji je trenutni rezultat? Nažalost, 1-0 Montpellier vodi protiv našeg šampiona, ali u drugom setu Vojvodina se probudila. Prvi set Novosađani su izgubili rezultatom 25-19, u drugom setu vodi se sada neizvesna borba. Sa mnom ovde je i sportski direktor Novosađana Đorđe Đurić, koga pitamo kakve su šanse našeg šampiona u ovoj utakmici protiv renomiranog protivnika kakav je Montpellier? Pa mislim da smo loše otvorili utakmicu, ali na kraju prvog seta smo pokazali da možemo da igramo protiv njih i sada početak drugog je, to i pokazuje da igramo egal sa njima. Nadam se ako budemo verovali više u sebe, da ćemo da privedemo utakmicu u našu korist, naravno što svi želimo, jer nam ta utakmica bukvalno znači opstanak u Ligi šampiona, da se borimo za prolazak dalje. Ovo je treće kolo. U prva dva kola Vojvodina je nažalost poražena maksimalnim rezultatima od poljskog Jastšembskog i od Fridrihaftena ovde u Novom Sadu. Dakle, ova utakmica je ključna u tome da li Vojvodina može da ide u drugu nokaut fazu u Lige šampiona. Tako je. Sve ste dobro rekli. Što se tiče utakmice u Poljskoj igrali smo dobro, ali to je jedna ekipa koja je sastavljena stvarno od velikih imena i velikog budžeta. Ona ima skor 13-1 u poljskom prvenstvu i Ligi šampiona, tako da i sam taj skor pokazuje o kome se radi. Što se tiče ekipe Fridrichshaftena, ja mislim da smo mogli mnogo bolje protiv njih, ali nedostajala nam je ta neka želja i borba i vera u sebe da možemo da dobijemo nešto protiv njih. Kakva je perspektiva Vojvodine u budućnosti u Ligi šampiona? Vojvodina je tim slavne prošlosti, ali nadamo se i slavne budućnosti. Pa ja se nadam, razumeš, mislite na ovu utakmicu i za buduće. Pa Vojvodina ima jako veliki broj mladih igrača i ja se nadam da će se oformiti jedna generacija, normalno sa nekim pojačanjima i nekim dovođenjem gde bi mogli igrati kao nekad i puniti ovu dvoranu, da bude, ja bi to najviše želeo, da bude 12.000 ljudi kao nekad. Dobro, dakle, ovo je utakmica treće kolo Lige šampiona u Novom Sadu. Vojvodina gubi od Montpelliera sa 1-0 u setovima. U drugom setu rezultat je 14-12 za francuski tim i nadamo se da će naš šampion preokrenuti ovu utakmicu.